Kada se ne može činiti dobro, dosta je da se ne čini zlo. Doktor Ante Starčević, vizionar i domoljub. Ante Starčević rodio se u Lici, u selu Veliki Žitnik, 1823. godine, u vrijeme Habsburgske monarhije. Otac Jakov i majka Milica, rođena Bogdan, uz njega su imali još dvije kćeri i sina. Kao talentiranog i nadarenog dječaka, primijetio ga i njegov stric Šime Starčević. Šime Starčević bio je svećenik i jezikoslovac. On je prepoznao talenat i bistrinu uma svoga mladoga nećaka, te ga je sa sobom poveo na školovanje u Karlobag. U Karlobagu je Ante pozorno slušao stričeva predavanja i stekao znanja iz latinskoga jezika, aritmetike, zemljopisa i prirodopisa. Stric Šime je na njega imao značajan utjecaj. Nakon školovanja u Karlobagu odlazi u Zagreb, gdje u stričevu financijsku pomoć završava klasičnu gimnaziju. Potom odlazi u Sjemenište u Senj, a onda u Peštu na studij teologije. Dr. Ante Starčević je u politički život ušao s jasnom vizijom o stvaranju neovisne i samostalne Hrvatske države. Bio je gorljivi protivnik Austro-Ugarske monarhije i svih njezinih politika. Tijekom svog političkog djelovanja, zajedno sa svojim kolegom Eugenom Kvaternikom osnovao Hrvatsku stranku prava s ciljem borbe za samostalnu i neovisnu Hrvatsku. Književno stvaralaštvo. Ante Starčević se u svoje političko djelovanje bavio književnošću i znanošću. Napisao je 4 drame. Porin, Selski prorok, Ljubomir i četvrtu koja se smatra izgubljenom. U napadima Vuka Stefanovića Karadžića čvrsto je branio čistoću hrvatskog jezika, oštro se suprotstavljajući negiranju svega hrvatskog. Da je hrvatski jezik i da je kultura Hrvata pripada Hrvatima. Starčević i današnjica. Starčevićev ideal slobodne i neovisne Hrvatske konačno je dočekao svjetlo dana u obrambenom domovinskom ratu. Hrvatski su branitelji uz mudro vodstvo prvoga hrvatskoga predsjednika, doktora Franju Tuđmana, odnijeli veličanstvenu pobjedu i time ostvarili Starčevićev san o slobodnoj Hrvatskoj. Starčevićeva rodna Lika dala je veliki doprinos domovinskom ratu, pokazujući time snagu te upornost sinova i kćeri Velebita za slobodom i mirom. Ime oca domovine resi odlikovanje za sve one koji su doprinijeli borbi za hrvatsku državotvornu ideju. Povodom 175. godišnjice rođenja doktora Ante Starčevića, 23. svibnja 1998. godine, predsjednik Republike Hrvatske, doktor Franjo Tuđman, svečano je otvorio rodnu kuću oca domovine, to jest današnji spomen dom oca domovine koji je izgrađen pod visokim pokroviteljstvom predsjednika Tuđmana. Izgradnja spomen doma doktoru Anti Starčeviću, za koju je saborski zastupnik HDZ-a Miroslav Petri osigurao sredstva na način što je u Hrvatskom saboru predložio zakon o doplatnoj i strogo namjenskoj poštanskoj markici za izgradnju spomen doma doktoru Anti Starčeviću. Hrvati iz Bosne i Hercegovine osnovali su tijekom rata 90. jednu brigadu HVO-a koja je ponosno nosila ime doktora Ante Starčevića. Posljednje počivalište pronašao je u Šestinama pokraj Zagreba, a grob mu resi spomenik koji je djelo umjetnika Ivana Rendića. Starčević je prikazan kao hrast koji se uzdiže, stoji uz fragment natpisa kneza Trpimira, te majke Kroacije koja stiska šake i lava koji kida okove. Aktualna županijska i gradska vlast čvrsto čuva ideale i nasljeđe oca domovine. Redovito svake godine održavaju sjećanje na njegov rođendan i godišnjicu smrti. Danas na području Like žive njegovi brojni prezimenjaci, a sam grad Gospić vodi njegov prezimenjak gospodin Karlo Starčević. Najpoznatiji Starčevićev rođak nosio je njegovo ime i prezime i bio je poznati liječnik te predsjednik Hrvatskog nogometnog kluba Hajduk. Gotovo u svakom gradu u Republici Hrvatskoj otac domovine ima počasno mjesto u nazivljima ulica, trgova, institucija, kulturnih spomenika i znamenitosti. Stoga izdvajamo. Studentski dom u Zagrebu na Trešnjevci nosi ime Ante Starčevića.
U Zagrebu se nalazi Starčevićev dom na istoimenom trgu. U gradu Gospiću i okolici njegovo ime nosi jedna ulica, Pučko otvoreno učilište, osnovna škola u Klancu u kojima se nalazi njegova bista, te folklorni ansambl. Njegova rodna Lika i Hrvatska nisu zaboravili svojega velikana. Najveći spomenik podignut mi je u gradu Osijeku 2007. godine. Spomenik je djelo akademskog slikara Mire Vuce. Najveća novčanica od 1000 hrvatskih kuna imala je njegov lik. Povodom 200. godišnjice rođenja, naš poznati fotograf Šime Strikoman uz pomoć 1300 učenika srednjih i osnovnih škola s područja grada Gospića na trgu Stjepana Radića snimio je milenijsku fotografiju u obliku portreta oca domovine. Danas, 23. svibnja 2023. godine, Ličko-senjska županija slavi svoj 30. rođendan i 200 godina rođenja tvorca hrvatske državne ideje Ante Starčevića. Državni arhiv u Gospiću u suradnji s Hrvatskim državnim arhivom upriličio je izložbu Dr. Ante Starčević od 1823. do 2023. godine, na kojoj je uz niz zanimljivosti izložen i Starčevićev radni stol kojega je koristio za svoj rad. Na veleučilištu Nikola Tesla u Gospiću održan je znanstveni kolokvij o životu i djelu Ante Starčevića. Pod pokroviteljstvom Ličko-senjske županije, Odjel za nastavničke studije Sveučilišta u Zadru i Državni arhiv u Gospiću organiziraju znanstveni skup s međunarodnim sudjelovanjem s temom Suvremeni koncept domovine. Na njemu će 50 domaćih i inozemnih znanstvenika u Gospiću izlagati o suvremenom konceptu domovine i doktoru Anti Starčeviću. O životu i radu oca domovine ostaje vrijedan trag kako u zavičajnoj književnosti i politologiji, tako i nacionalnoj kulturnoj baštini u vidu brojnih stručnih, znanstvenih i inih publikacija i vrijednih zapisa. Nasljeđe oca domovine Ante Starčevića stoji i dalje i stajat će vječno kao velebit koji ga je dao. Velikim ga čovjekom čini to što je doista živio svoje ideale i načela, a o njemu, kao dosljednom borcu za slobodu vlastita naroda, dovoljno svjedoče njegove riječi. Makar Hrvatska bila uru široka i uru dugačka, makar u njoj bilo samo 5 Hrvata, neka ih je tih 5 slobodno i sretno.